Dragi roditelji, učenici, uposlenici i prijatelji naše škole, srdačno vas pozdravljam. Ja sam Amina Klisura i imam tu čast da vas pozovem na jedno lijepo virtualno druženje kojim obilježavamo dan naše škole. U programu koji slijedi obratit će nam se direktorica naše škole, gospođa Aida Petković. Naši mladi talenti Andreja Božinović i Bakir Osmanović, učenici osnovne muzičke škole Mladen Pozajić, svirali su nam na klaviru i harmonici dvoglasnu invenciju u C-duru Johana Sebastijana Baha i kompoziciju Kad ja pođoh na bembašu. Vidjet ćete i pregled najvažnijih događaja, od prijema prvačića na početku školske godine do rada naših učenika u toku online nastave. I najmlađi đaci bili su vrijedni i kreativni za vrijeme izolacije i donijeli svoj doprinos ovom svečanom danu. Uživajte u programu koji slijedi. Dragi naši učenici, dragi kolege, kolegice, poštovani roditelji, prijatelji osnovne škole Nafija Sarajlić. Drago mi je da vas mogu pozdraviti danas kada naša škola obilježava svoj dan. Osnovna škola Nafija Sarajlić postoji već više od 40 godina. Izgrađena je 1968. godine i kroz nju su prošli hiljade i hiljade učenika. Oni su stekli svoja prva znanja, vještine, svoje simpatije i ljubavi. Ovdje su stekli svoje znanja koje su im omogućili da danas postanu uspješni, srećni i na da sve dobri ljudi. I na sve njih smo jako ponosni. Ova škola i danas broji negdje oko 600 učenika. Trudimo se da oni odrastaju u jednoj sredini u kojoj se osjećaju lijepo, sigurno, u kojoj će steći sve one životne, ljudske vrijednosti i svoje znanja koji će im omogućiti da sebi otvore životni put. I ove godine smo bili jako ponosni na njih. Imali su mnogo uspjeha u znanju, u vještinama, u sportu, u literarnom i likovnom stvaralaštvu. Možemo biti ponosni i u ovoj situaciji kada zbog ove situacije koja se desila u našoj zemlji i u svijetu, vezano za pandemiju koronavirusa, naše učionice više nisu pune djece, kada su table, školske klupe zamijenili računari i tableti, ali kada naši učenici jako vrijedno i odgovorno izvršavaju svoje zadatke koji nastavnici pred njih stavljaju svaki dan i koji provode jako mnogo vremena posvećujući našim učenicima i želeći da ova školska godina i na ovakav način se uspješno završi. Zato sam ponosna i na svoje kolege i na svoje učenike i zaista je lijepo biti na čelu ovakvog kolektiva. Mi smo ovaj dan škole uvijek posvećivali devetim razredima, jednoj generaciji koja završava našu školu. Uvijek je to bilo u holu škole sa jednom priredbom u kome bi se predstavile sekcije koje su uspješno radile u toku školske godine i ono što su čemu su najuspješnije bile, to bi nam i pokazali. Međutim, ove godine je malo drugačije i ove godine maturanti neće zadnja dva mjeseca provesti zajedno sa svojim vršnjacima u školskim klupama. Niste pretpostavljali, niko od nas nije mogao znati da će vaš kraj školovanja u ovoj školi završiti baš ovako. Međutim, neće ova dva mjeseca moći izbrisati sve one lijepe uspomene koje nosite iz ove škole, one sve dane i godine koje ste ovdje proveli. A naučit će vas i nečem dodatnom. Naučit će vas da budete odgovorni, da budete ozbiljni, da budete zreliji u odnosu na vaše generacije ranije i da sa mnogo više odgovornosti pristupate svim onim iskušenjima koje će pred vas postaviti život i ove godine koje dolaze. Vi ste sada na jednoj raskrsnici kada birate sebi put, kada birate put koji vas uvodi u svijet odraslih. Ja se nadam da ćete u tome biti uspješni, a ako negdje naiđete na poteškoće, znate da će vaši nastavnici uvijek biti tu za vas i da ćete ovdje uvijek naći riječ prijatelja ili savjet koji je u nekom trenutku izuzetno potreban.
Želim vam mnogo sreće, a svima vama, dragi moji, želim sretan dan naše škole. Thank you.
volim školu. Volim školu i njom se dičim. Srećan sam njoj kao nekoj priči. Volim drugare, volim učiteljicu, mi smo vesela družina i volimo predstavu. Puno se smije, puno se radi, a znanje i rad baš se isplati. Naša učiteljica nas mnogo lijepo uči, samo matematika ponekad nas muči. Zato ona s nama vežba sve do petka, a kad prođe vikend, sve iz početka. Draga škola, mnogo smo te požaljale. Mojoj školi. Odjednom svega nesta, škola tiha, čami, ne tuguj školo naša, pa i mi smo ti sami. Zašto vas djeco nema, škola se naša ljudi, do tebe su nam školo, sad zatvoreni puti. Draga nam škola, spavaj, probudit ćemo te mi, školarci vrijedni tvoji, tvoj prvačić. Kad ovo zlo nam prođe, što tišti cijeli svijet, doći ćemo mi tebi kao pčelice na cvijet. Volim njene ploče klupe, u njoj kad se djeca skupe. Tužna li je škola moja, u njoj sad caruje korona. Bez graje je ona sad i dječijeg smijeha. Nekima je ona fora, a nekima noćna mora. Ali ipak treba online učit, pa se poslije nećeš mut. Godina prva, u školu sam krenuo kao mrva. Upoznao sam svojih vršnjaka mnogo, ovdje je veselo, razdragano, ali i strogo. Volim da pričam i da se smijem i često na času to nimalo ne krijem. Učiteljica se ne ljuti, kaže, dogovor je sve i da ćemo ovdje ostvariti najljepše dječje sne. Na zidovima našim puno je boja, tako šarena i lijepa škola je moja. Zarežim, grrr, čak sam od sebe bježim. Pa kad si tako strašan,
Ulovi mi vuka. Pa šta baš vuka? Od vuka me hvata muka. Ulovi mi onda zeca. Pa šta baš zeca? Od zeca mi noga kleca. Ulovi mi barem ježa. Pa kud baš ježa? Još da se ubodem, najbolje bi bilo da odavde odem. U trenu nastave svega se čujem samo ovako. Za to mi vrijeme djeca, umjesto da se vidi, prozivaju za turni kroz zatvorene dvije. Sanja mi svaku reći, reguje moje mati. Pitam se kad ću opet s njima zbijati šale. Zdravo školo, spakovati torbu i školske brige. Ponovo pred tabu ja ću stati rečenicu ili zadatak napisati. Opet ću sjesti u školsku klupu s dragim prijateljima ruku pod ruku. Otvorena, a lijepim širom otvorena. Tamo predmeta ima kao priči, ali zbog ocjena ne plaći. Škole ti je možda dosta, ali ne odustaj, pred tobom je još puno posla.
Rastanke niko ne voli, ali oni su tu i na kraju svake školske godine na sve rasluži. Našim maturantima želimo puno sreće i uspjeha u daljem školovanju i da s ponosom kao i do sad nose ime naše škole. Uz video pod nazivom Spomenar moje generacije toplo vas pozdravljam do skorog viđenja u nekim ljepšim okolnostima. Thank you.
svega želim vam dobar dan. Malo mi je težije što ovaj tekst koji sam pripremila moram da vam snimam, inače bi to uradila na školskoj priredbi. Sve osim ovakvog kraja 9. razreda smo mogli očekivati. Imali smo još par mjeseci i htjeli smo mnogo toga. Zajedno učiti, smijati se, plašiti se rezultata testova, eksterne mature, spremati se za matursko veće, birati haljine. Okolnosti su takve, ali šta možemo? Poslije 9 godina sam dobila svoju novu porodicu. Volim što smo bili jedno i u dobrom i u lošem. Koliko smo puta znali razljutiti nastavnike, a zatim ih našim šarmom pridobiti da budu na našoj strani. Najviše vremena smo proveli sa nastavnicama matematike i nastavnicom bosanskog. Pogled nastavnice matematike kada pretjeramo u nečemu nam je govorio sve. Odmah bi se vratila zadacima. Nastavnica bosanskog se uvijek trudila da svaki dan bude novo iznenađenje. Uvijek je bila puna ideja. Iako se nismo uvijek lijepo ponašali i nismo izgledali kao publika koja sluša, ipak smo prikupili dosta znanja, čak i više nego što smo očekivali. Odrasli smo previše brzo. Zahvalili smo našim razrednicima koji smo smatrali roditeljima. Od početka učiteljice Nisveta, Natalija i Dženana, pa onda nastavnice Izeta i Aida i nastavnik Senja, a na kraju smo dobili naš trio, nastavnica Merima, nastavnik Samir i nastavnik Mihrudin. Hvala vam što ste nam pokazali što znači voljeti. Sada okrećemo novu stranicu. Svako kreće svojim putem i idemo ka uspjehu. Naše djetinjstvo i osnovnoškolski dani odlaze. Spremamo se za ozbiljni svijet, ali spremni smo. Spremila nas je naša škola. Svoj govor mogu završiti samo sa jednom rečenicom. Ovo je ljubav koja se nikada ne zaboravlja. Hvala vam.